Nutelina, sastojci, biskvit, 3 jajeta, 3 kašike šećera, 3 kašike mlijeka, 1 kašika ulja, 3 kašike brašna, 1 kesica praška za pecivo, 2 kašike kakao, praha, 3 kašike mljevenih, pečenih, lješnika i još 150 ml čokoladnog mlijeka krema, 1 lem mlijeka, 100 g šećera, 3 pudinga od vanilije, 300 ml slatke pavlake, 1 instant želatina, 4 kašike nutele i još po ukusu slatka pavlaka, šlak pjena ili krema malo čokolade priprema umutiti jaja i šećer. Dodati ulje i mlijeko, kratko izmiksati. Dodati brašno, prašak za pecivo, kakao u prahu i mljevene lješnike. Sve sjediniti, pa sipati u po obložen papirom za pečenje. Peći na 180 c nekih 17 minuta vruć biskviti izručiti na tacnu, odstraniti papir, pa preliti čokoladnim mlijekom. Ostaviti da se ohladi, u šerpu sipati 800 ml mlijeka i šećer. Preostalih 200 ml mlijeka sjediniti sa pudingom. Skuhati, kada puding dobije gustinu, maknuti sa vatre, pa ostaviti da se ohladi. Izmiksati ohlađen puding, umutiti vrhnje za šlag. Dodati šlak u ohlađen puding, dodati i instant želatinu. Sve izmiksati. Podijeliti na dva dijela. U jedan dio kreme dodati nutelu, pa izmiksati. Biskvit premazati svijetlim dijelom kreme, pa preko tamnim dijelom. Ostaviti u frižajder, da se ohladi i stegne. Umutiti slatku pavlaku, šlak pjenu ili kremu. Kod mene šlak krema od čokolade pa premazati cijelu tortu. Preko naribati čokoladu, ostaviti u frižajder, najbolje preko noći. Rezati na parčad. za najnovije recepte kliknite svon like i subscribe.